Thank you very much. Lijepo, veselo, proljetno, različiti program, jako ugodna i lijepa večer. Divna je večer, uvijek je lijepo kad je muzika u pitanju i početak sezone obećava. Izvrsno, jako fino i stvarno smo uživali sat vremena i krasne glazbe. Sjajan koncert za uvod sezone, sjajan orkestar koji je trenutno vodeći u Hrvatskoj i vrhunska glazba. Bilo nam je jako lijepo, drago nam je što smo došli, doći ćemo opet. Bio je prekrasan koncert, drago nam je da smo gosti ovakvom prekrasnom kazalištu i evo, nadamo se da ćemo doći opet. Imamo 3 stvari za solo cello sa našim šefom dirigentom i jedna simfonija Šumanova, uglavnom prekrasan program. Publika kaže da je bilo odlično, međutim što orkestar kaže, kako vam je u Zadru? Evo, mi smo se lijepo tu proveli, šteta što ne ostanemo dulje, eto, lijepa je dvorana, bilo dosta ljudi, evo, sretni smo. Tonight we did a very important step. I must tell you this. And the orchestra, I felt that tonight in some places we were completely one instrument, one brief and one soul. That's very, very important.